Dobar vam večer, poštovani gledatelji u nedjeljnom dnevniku Vinkovačke televizije. Obilježavanje Dana grada prigoda je da se rezimira učinjeno, sagledaju problemi, ali i dobri potezi kako gradske vlasti, tako i svih ostalih karika u lancu koje čine život jednog grada. To će 28. kolovoza učiniti Županjci. Naime, toga dana slave blagdan mučeništva Svetog Ivana Krstitelja, svoga zaštitnika i rođendan grada na Savi. Problemi koji su se nadvili nad Županjom svehrvatski su i odnose se na veliku nezaposlenost, teškoću u gospodarstvu, investiranje u komunalnu infrastrukturu. Od prošlog Dana grada do danas u komunalnu infrastrukturu uloženo je 15 milijuna kuna. No koliko god grad uređivali i pridonosili kvaliteti života, gradonačelnik Županje Davor Miličević smatra da to nije dovoljno, te da život čini posao, zadovoljstvo na licima ljudi, sigurna egzistencija. Županjski rezime u nedjeljnom dijalogu s prvim čovjekom grada na Savi donosi Jasna Matija Sablja. Od prošlog Dana grada do danas, gradonačelniče, kako bi ocjenu dali prije svega sebi, jer ste na čelu grada i svojim suradnicima za ono što je učinjeno? Pa teško pitanje za lagan odgovor. Jako je teško sebe ocjenjivati. Ja ono što mogu reći kao gradonačelnik, to je već treći mandat i prošle godine smo imali lokalne izbore, dobio sam opet povjerenje građana. Jako teška vremena, sa malo dobrih stvari koje nam daju za pravo da nešto nekome možemo obećati. Živimo dan za sutra, primam često stranke, osjetim problem mojih građana, jako je teško. S time da nemamo nekih naznaka da će nam biti dobro, tako da jako teško će imati svoj rad. Ja mislim i nadam se da smo mi puno toga napravili, što smo mogli konkretno u našem gradu, što se tiče infrastrukture, nešto smo napravili. Koliko je uloženo od Dana grada? Prošle godine u infrastrukturu grad Županje uloži nekih 17 milijuna kuna. Koliko je išlo iz proračuna, koliko ste uspjeli? Veoma malo novaca. Puno investicija je bila putem komunalca. Grada je stvarno malo novaca došlo. Planovi su dosta veći za sljedeću godinu. Da ne ispada nešto, obećajemo da je stalno nešto odgađeno. Mi smo očekivali da će ove godine krenuti investicija pročistača za vodu, koja je nekih preko 6 milijuna kuna. Što je samo pretpostavka. Međutim, od toga se ne živi. To je pretpostavka da grad bude uređen. Danas sutra dođu investitori, ali mi, građani, od toga bukvalno rečeno, osim komunalne infrastrukture, odnosno komunalne opremljenosti grada, građani od toga nema ništa. Građani s pravom pitaju posao. Jesu li to najčešća pitanja koja vam upućuju četvrtkom kada ih vi primate? Obično vam dolaze ljudi sa problemima, svakakvim problemima, ali nezaposlenost je gorući problem. Ne samo Županje, nego hrvatski problem. Pa u svakom slučaju, mislim da je to problem najveći. Jako je teško ljudima reći istinu na neki način. Najviše mrzim kad se osjećam nemoćan. A nemoćan se osjetim kad želim pomoći, kad vidim probleme i visoke stručne spreme, puno mladih je završilo školu, to je budućnost Županje Hrvatske. Vratili su se, nema posla. Nema posla. Mi smo omogućili to prvo zaposlenje putem pripravničkog, to je simbolika u financijskom dijelu. Želimo pokrenuti priču i sa srednjom spremom, međutim, mladi nam odlaze. Ako nam mladi odu, a ove sve investicije iza nas, investicije koje su pred nama, postoje se pitanje kome to radi.
Činjenica je da je grad Županja među prvima pokrenuo zapošljavanje pripravnika sa visokom stručnom spremom. Veliki broj mladih ljudi je završilo, evo da tako kažemo, taj pripravnički staž i to im je bio vjetar u leđa za dalje. Jeste li uspjeli te mlade ljude zadržati? Koliko ste ih zadržali? Znam da ste uvijek govorili da vam je najveća želja zadržati. Grad Županja sudjeluje školovanje tih mladih ljudi putem kredita, stipendija, plaćanje prevoznih troškova i na sve načine koji su realni, mogući i pomažu. Roditelji kao roditelji očekuju da dijete završi i kad dijete završi školu, to je jedna velika stvar u životu i za tog mladog čovjeka, za roditelje, međutim, ne ostaje drugi problem, kako zaposli se. U prvim tim trenucima grad uskače putem zapošljavanja pripravnika simbolično, simbolične plaće koju ti pripravnici dobiju i to traje godinu dana. Poveća državni ispit, dobije se mogućnost da se kandidira za druga radna mjesta. Međutim, malo je njih ostajalo nakon odrade pripravničkog staža zaposleno. Bilo je takvih slučajeva prije recimo 5-6 godina kada je bilo mogućnost, sada to jako teško. Mi smo svi našpanovani, proračun našpanovan, tvrtke u gradu rade pozitivno, a to je sve na rubu. To nije samo Županji. Ne možemo Županji se pohvaliti, naše velike tvrtke rade. Koliko je nezaposlenih? Županji je trenutno, ja sa mojim podacima koji su zadnju među 1500-1600, s tim da je došlo sezonsko zapošljavanje, odnosno došlo do smanjivanja. Reći ću jedan podatak koji je bio dobar 2011-2012, mi smo imali 1200 zaposlenih. Najveći broj nezaposlenih bio je 1750. To nije dobro. I opet govorim, sve što radimo, putnici, namjernici, ljudi koji su neutralni, da kažem, pohvale ovaj jedan lijepi gradić koji ima svoju dušu, ali opet se vraćamo na pitanje zaposlenja. Činjenica je, evo kao što sam i malo prije ustvrdila, da je to gorući hrvatski problem i da se po tom pitanju mora nešto naprijed. Uostalom, evo, čujemo svakodnevno da nam ljudi odlaze u druge zemlje, visoko obrazovani mladi ljudi, po tom pitanju će očito se morati nešto napraviti. Gradonačelniče, rekli smo da nije bilo nekih velikih investicija, ipak se radilo ili budućnost u fondovima, povlačenju novca, jer kada nemamo zaposlenih, nema ni novca u proračunu i tako dalje, da je sve jedno drugo vuče. Ta priča sa europskim fondovima je jedna dobra priča. Hrvatska je već god dana u EU. Mi smo posjetili djelomično neke promjene, ali za mene to je priča na drugom štapu. Postoje neka sredstva, postoji fiskalne mogućnosti gradova, općina, gdje mi često puta ne možemo se prijaviti na natječaj, ali nemamo drugi dio sredstava. To je 23, to je nama puno. Lijepo je pričati o tome da nečeg ima, a realno to principu nema. Je li to vaš odgovor na kritike kada vam upućuju da niste dovoljno povukli iz evropskih fondova novca? Rekli ste da projekata imate svojedobno kad smo razgovarali. Ma ja ću te ljude koji na neki način prozivaju mene i gradsku upravu i sve nas koji se bavimo javnim poslom, ovako demantirati. Ako mi idemo pročistati za vodu koji košta nekih 62, 3, 5 milijuna kuna, ako mi dobijemo 57, 58 milijuna, pa čisto novci, jesu to fondovi? Jel na novcima piše da li je fond ili je ministarstvo ili su Hrvatske vode ili ne znam ja ko. To su novci van proračuna. Naša šetnica koja je napravljena prošle godine, koja nam pomogla da se spasimo u godišnjih poplava, koštala je 3 milijuna 800, mi smo dali 1 milijun 200. Ostale su novci van proračuna. Jer to je 100 fondovi. Radi se o stvarnom stanju, odnosno, reći o realnom životu. To su priče. Ja sam nezadovoljan što smo napravili. Volio bi više da napravimo. Puno toga smo napravili, ali mogli bi još više. No, međutim, realno, naš proračun je stabilan. Na sva prozivanja, grad nije prezadužen, grad redno funkcionira, grad ima pripravnike, grad planira puno investicija, neke smo investicije morali pripremiti, projekti, promjene planova, to sve košta. I iz tih novaca kojih imamo, realnih novaca, mi smo napravili pripreme, ja očekujem, neću reći investicijski boom u 2015. godini, ali bolje će biti, a samim time moramo reći, građevina pokreće puno stvari. Puno više posla, puno mi je lakše funkcionirati, puno mi je lakše pomoći našim udrugama koji ima u gradu puno. I onda mogu neke stvari obećati ovako. Pazite, mi zapošljavamo mlade ljude, to su mjere koje primjenu gašenje požara, malo požara. Ali poanta je da ti mladi ljudi dobiju posao.
Sad smo došli u situaciju da ti mladi ljudi ne pitaju za plaću, samo pitaju da je posao. Više nije upitno je li to 5-6 tisuća kuna, bitno je samo da rade. Žalosno je, tragično je, to je sistemska pogreška. Austro-Ugarska imala je mjere da zaustavi odlazak ljudi svoje područje. Sadašnja vlast, ili općenito vlast, nema sluha za Slavoniju i Baranju, nema sluha za Županjsku Posavinu, nema sluha za našu županiju, za Županju, a znamo što je nedavno bilo u Županjskoj Posavini. To su stvari koje treba napraviti, ne pričati, treba napraviti konkretno. Sa malim pomocima ljudi će biti zahvalni. Na kraju ovoga razgovora moram vas pitati, budući da ga vodimo na središnjem trgu, vaši građani kažu da ima problema ovdje, da su podignute kocke, da se to treba sanirati, kratko, hoćete, kada, slažete. O tome stalno pričamo, ali evo mi se nalazimo na trgu. Kiša je pala prije prvog sata, vidite trg su. Ja nisam stručnjak za, nisam građevinac. Neko je usvojio ovaj trg, ovakav idejno rješenje ovakvog trga, mi smo ga priveli. Ja ne govorim o načinu izvođenja, imamo primjedbi. Želimo da se nedostaci saniraju. Znači, ići ćete na sanaciju i evo na kraju gradonačelniče poruka vašim sugrađanima povodom Dana grada, Svetog Ivana Krstitelja, zaštitnika Dana grada. Pa svim građanima želim da se ugodno osjećaju ovih par dana u Županji, odnosno našim gostima. Imamo puno događanja. Imat ćemo svečanu sjednicu gdje ćemo dodijeliti znanja za građanima koji su to zaslužili. Njima također želim puno uspjeha u radu, a svim županjkama i županjcima, gostima čestitam blagdan mučenstva Svetog Ivana Krstitelja. Hvala vam lijepo. Hvala vam. U nastavku nedjeljnog dnevnika slijedi rezime tjedna na izmaku, 7 VTV dana. Od strane Saborskog odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav najavljeno je kako će se u rujnu pokrenuti postupak izmjena i dopuna Zakona o referendumu. Istaknuto je kako članovi odbora već nekoliko godina ukazuju na potrebe izmjene referendumskog okvira u Hrvatskoj, a na to je više puta ukazivao i Ustavni sud odlučujući o referendumskim pitanjima građanske inicijative U ime obitelji i Stožera za obranu hrvatskog Vukovara. Nastavlja se i legalizacija objekata u gradu Vinkovcima. Učinkovitost je zadovoljavajuća, kažu iz Upravnog odjela za prostorno uređenje grada i zaštitu okoliša. Do prosinca ove godine 50% predmeta trebalo bi biti riješeno. Grad Vinkovci završio je zaprimanje zahtjeva s ukupno 6628 zahtjeva za legalizaciju, a do sada je riješeno 32,53%. Vlada je najavila podizanje neoporezivog iznosa plaće s 2200 na 2600 kuna. Procjenjuje se da bi to onima s najnižim prihodima plaću podignulo za oko 80 kuna. S poreznim bi izmjenama trebao profitirati srednji sloj kojima bi se najviša porezna stopa od 40% u buduće primjenjivala na one s plaćom iznad 13200 kuna, a ne kao do sada na one s 8800 kuna. Toj kategoriji građana plaće bi se mogle povećati za nekoliko stotina kuna. Takva reforma bi smanjila proračunske prihode za oko 2 milijarde kuna. Grad Vinkovci među prvim je gradovima koji su uz potporu Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost krenuli provoditi projekt korištenja obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama, što podrazumijeva sufinanciranje ugradnje sunčanih kolektora za pripremu potrošne tople vode, kotlova na drvenu sječku i pelete za zagrijavanje kuća te program sufinanciranja povećanja energetske učinkovitosti obiteljskih kuća. Na javni natječaj pristiglo je nešto više od 160 prijava. Monetizacija autocesta trebala bi biti dovršena do kraja ove godine, a najkasnije u veljači iduće kada se očekuje jednokratna isplata, doznaje se u Ministarstvu prometa, pomorstva i infrastrukture, dok su sindikati najavili početak prikupljanja potpisa građana za raspisivanje referenduma protiv monetizacije autocesta već za listopad. U Gunji započeli radovi na razminiranju na 162.017 četvornih metara. U radove je uključeno 37 tvrtki, a vrijednost posla procjenjuje se na oko 1.250.000 kuna. Cjelokupan posao trebao bi biti okončan za 30 dana. Radilište su obišli ravnateljica Ureda za razminiranje Vlade Republike Hrvatske Dijana Pleština, ravnatelj HCR-a Dražen Jakopec te predstavnik izvoditelja radova Željko Romić.
Na području općine Gunja stigla je vrijedna pošiljka koja bi trebala dodatno olakšati život stanovnicima. Riječ je o 3 kontejnera spojena u jednu funkcionalnu cjelinu u kojoj će biti smještena ambulanta. Dopremljena su također 4 kontejnera za pranje, sušenje i glačanje rublja te 3 kontejnera za pranje suđa. Riječ je o hrvatskim proizvodima čija je vrijednost 1,5 milijuna kuna. Iznad Vinkovaca ne svakidašnji prizor. 3 gošće iz Velike Britanije koje putuju svijetom odlučile su se provozati iznad Vinkovaca ni manje ni više već u balonu. Na taj način obilaze svijet i posjećuju gradove. U Vinkovce su ih dovele prijateljske veze sa zrakoplovnim klubom Vrabac. Poplavom uništene javne objekte i kuće koje se obnavljaju obišao je predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović. Zajedno s ministricom graditeljstva i prostornog uređenja Ankom Mrak-Taritaš, predsjednik Vlade je ponajprije u Gunji obišao osnovnu školu Antuna i Stjepana Radića i zdravstvenu ambulantu. Prilikom posjete u Račinovcima je obišao gradilište novih obiteljskih kuća koje prema odluci vlasnika gradi država. No osim najavljenih posjeta, dogodili su se i oni nenajavljeni koje su tražili nezadovoljni mještani, te su premijer i pratnja obišli još neke kuće. U Tehnološkom parku u Vinkovci predstavljen je projekt informatizacija Tehnološkog parka Vinkovci kojega je odobrilo Ministarstvo poduzetništva i obrta kroz natječaj Poduzetnički impuls. Projektom su predviđena ulaganja u 3 projektne aktivnosti. Ulaganje u nabavku opreme, provedba edukacije korisnika usluga Tehnološkog parka, provedba mentorskih usluga za start-up tvrtke. Cilj ovog projekta je razvoj poduzetništva stvaranjem preduvjeta za razvoj djelatnosti temeljnih visokim tehnologijama i inovacijama. Hrvatske vode i Hrvatske šume navodno bi uskoro trebale dobiti nove čelnike. Vijest je koja je odjeknula u javnosti prije svega jer se donedavno tvrdilo kako su Hrvatske šume lani ostvarile najveću dobit u posljednja 2 desetljeća, dok su se Hrvatske vode u nekoliko navrata isticale kao uzorna tvrtka, posebice u povlačenju sredstava europskih fondova. Iz Ministarstva poljoprivrede opovrgli su navode o smjeni čelnika Hrvatskih voda i Hrvatskih šuma Ivice Plišića i Ivana Pavelića. 23. kolovoza obilježava se Europski dan žrtava totalitarnih i autoritarnih režima. Tim povodom vijenci su položeni u Vukovaru i Vinkovcima. Kod križa na ušću Vuke u Dunav vijenac su položili članovi županijskog odbora HDZ-a Vukovarsko-srijemske županije, dok su na Vinkovačkom gradskom groblju kod križa vijenac položili članovi gradskog odbora HDZ-a Vinkovci. Na kraju smo dnevnika. Hvala što ste večeras bili s nama i prvog radnog dana novoga tjedna budite ponovno s nama točno u 19 sati. Hvala vam za pozornost i doviđenja.